Ministra Kuščevića, vaš strateški partner HNS traži njegov odlazak iz vlade ultimativno praktički. Vi ste razgovarali s potpredsjednikom Štromarom, hoćete li se sastati s njima i hoćete li zapravo pristati na to? Sastat ćemo se, ja ću se sastati sa koalicijskim partnerima kad treba. Mislim da me, vjerojatno me i javnost i birači, a vi dovoljno poznate, ja ako nešto ne, organski ne podnosim, to su ultimatumi. Prema tome, to sa mnom neće... Mogu li oni biti kažnjeni? Ni oko ovih tema, ni oko onih domaćih. Mogu li HNS-ovci biti kažnjeni?